Evo, danas smo ovdje da bi se, kao i svake godine, prisjetili značaja ovog mjesta, a smatram da je upravo ove godine taj značaj još veći. Dakle, Jasenovac, i to se moramo svake godine podsjećati, nije slučajnost, nije neka anomalija koja je nastala. Ona je smišljena planska politika ustaške vlasti koja je u Hrvatskoj, dakle, svoj najgori oblik dobila upravo na ovom mjestu. Zašto to naglašavam da je to bio sistemski, planski dio politike? Da, zato da bi se upravo i u osvite europskih izbora i onoga što nas iza toga čeka i činjenice da i u Europi i diljem svijeta imamo jednu, rekla bi, ozbiljno dizanje stranaka koje svoju politiku temelje na strahu, koje svoju politiku temelje na mržnji prema drugom i drugačijem. Da se prisjetimo kako takve politike se pretvaraju na kraju u ovakva mjesta. Nemojmo zaboraviti da riječ, posebno kada dolazi s političkog spektra, nije samo riječ. Da ona često se može materializirati i pretvoriti u zločine kakve smo, nažalost, imali tokom svoje povijesti prilike gledati. I da nije svejedno kakve politike biramo i da nije svejedno koji jezik, kada govorimo o politici, biramo. Zato pozivam sve građane da kažu odlučno ne politikama straha i politikama mržnje. Jer one nisu samo jednokratni alat u mobilizaciji potrebnoj za neke izbore. One zaista mogu postati dio sistema i dio politike, a onda završavaju na ovakav način. Možete li pokomentirati ovaj plan B koji je SDP priprema navodno, odnosno gospodin Grbin je recimo to i komentirao, dakle ideja da se izabere zajednički predsjednik Sabora i da se na taj način preduhitri HDZ i DP. Čini li se vama to realno, u kojoj je to fazi, je li krenula razgovor o tome? Dakle, s obzirom da smo na ovom mjestu danas i da je ovo zaista mjesto pijeteta, ja ću se ispričati na sva druga pitanja. Vrlo rado ću vam na njih odgovoriti, evo, već za nekoliko sati u Zagrebu, ako trebate, ali mislim da na ovom mjestu ne bismo danas trebali se baviti dnevno političkim temama. Evo, ja vam se zahvaljujem.